Ljuba Lucić. Jur ni jedna nasvit vila. Jur ni jedna nasvit vila, lipotom se već ne slavi, jer je hvale sve skupila vila, kao mi srce travi. Ni će biti, nije bila njoj takmena kao se pravi. Lipotom se već ne slavi, jur ni jedna nasvit vila. Vrhu nejne vedra čela, vridna ti se kruna vidi, od kosice koju je splela, kojom zlatu ne zavidi. Svakomu je radost vela kad ju dobro razuvidi, vridna ti se kruna vidi, vrhu nejne vedra čela. Obrve su tanke i čarne, nad čarnima nad očima. Čarno oči kad svarne, človjek tugu, premda ima, tuga mu se sva odvarne za veselje koje prima. Nad čarnima nad očima, obrve su tanke i čarne. Kako polje pranmaliti, lišca joj se ružom diče, ruža nigdar prije na sviti, to li lipa ne izniče. Mladošće će se pomamiti, kojano se za njom stiče, lišca joj se ružom diče, kako polje premaliti. Pri rumenih nejne usti, ostao bi kuralj zada. Zubići su drobni, gusti, kako biseri ki se sklada. Slatku rič su kad izusti, bi reč mana s neba pada. Ostao bi kuralj zada pri rumenih njene usti. Blažen tko joj bude garlit, garlo i vrat, bil i gladak. Srića ga će prem zagrlit, živit će život sladak. Žarko sunce neće harlit da mu pođe na zapadak. Garlo i vrat, bil i gladak, blažen tko joj bude garlit. Lipo ti u strepeću persi, bilji sniga i mlika, tere oči na nje meču ki žalost išću lika, jer ne mogu slatkost veću umislit dovik vika. Parsi, bilji sniga i mlika, lipo ti joj u strepeću. Parsi joj su tanci i bili, obli, duzi, pravni, prosti, gdje bi zelen venčac vila, ali krunu od vridnosti. Koga ne bi prihinili od lefanče da su kosti? Parsi su joj pravni, prosti, obli, duzi, tanci, bili. Od svih gospojake su godi, gospoština njoj se prosi, meju njimi, jer kad hodi, to li lipo kip uznosi, bi reč tančec da izvodi. Tim se ona ne ponosi, gospoština njoj se prosi, od svih gospojke su godi. Grihota bi da se stara ova lipost uzorita. Bože, ki si svim od zgara, čin da bude stanovita. Ne daj vrime da ju shara do skončanja svega svita. Ova lipost uzorita, grihota bi da se stara. Hanibal Lucić, jedan je od najvažnijih predstavnika hrvatske renesansne književnosti, koja je svoj najveći uzmak doživljavala u 16. stoljeću na prostoru Dalmacije s otocima te Dubrovačke republike. Lucić je pripadao hvarskom pjesničkom krugu. U poeziji hrvatske renesanse prevladava petrarkistička ljubavna lirika u kojoj se među ostalim ubraja i ova pjesma. Pjesma je vrlo pravilne vanjske kompozicije bez odstupanja. Sastoji se od 10 oktava. Stih je simetrični osmerac s cezurom iz četvrtog sloga. Prvi i drugi stih svake strofe ponavljaju se na njenom kraju, ali obrnutim redoslijedom. Rima je ukrštena i opgrljena. Tema pjesme je ljepota voljene žene. Razrađena je motivima djelovanja njena tijela koji se asocijativno povezuje s motivima prirodnih ljepota i lijepih osjećaja koje izaziva pogled na nju. Posljednja strofa uvodi motiv neumoljivog vremena i želje za trajnim očuvanjem ljepote, što ukazuje na svijest renesansnog pjesnika da u njegovim pjesmama ostaje zabilježena i tako sačuvana ljepota voljene i kad ih oboje odavno više neće biti.